Dobar večer, poštovani gledoci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras imam jednu izuzetno zanimljivu temu. Razgovarat ćemo o tome kako je jedno malo mesto Kisač u Srbiji postalo poznato u Kini i čime su to Kinezi bili fascinirani kada je reč o ovom mestu. Kako je jedan umetnik uspio da predstavi srpsku lepotu i šta je to zaintrigiralo sve njih, o čemu se priča evo, posljednjih mjeseci ali i godina. Moj gost večeras gospodin Pavel Surovi, direktor Kulturnog centra Kisač i pokrajinski pos ali i modni fotograf i dobitnik novih nagrada iz ovih oblasti. Dobro večer, dobro mi došli. Hvala vam na Evo, dugo se nismo videli. Drago mi je da ste sada tu. Uh, nisam mogla nikako da dođem do vas u posljednje vreme, a svi pričaju o vama i o ovoj da. sjajnoj izložbi. Uh, mišljenja, naravno, ima i različitih, ali više onih pozitivnih. Evo, pre smo pričali o tome kako su ljudi komentarisali da li ste vi baš verno sada ispratili sve ove lepe žene u nošnjama, da li je to baš tako. Evo, prikazat ćemo ovaj, ići pokrivalica dok budemo razgovarali, da, da. naravno. Ali, hajde prvo da krenemo od toga. Došli ste iz Kine. Da. Uh, bili ste tamo na samitu put Svile uh, i čime su to Kinezi bili toliko oduševljeni? Da, taj samit put Svile, Peking 2024, se organizuje svake godine i na ovom godišnjem tom samitu je učestvalo iz 33, 39 zemalja. Uh, birani su ljudi, znači ja sam prešao taj odabir, izabrali su me, uh, prema i bili su četiri kineske delegacije, znači to je taj najveć, najveća stvar za mene da u jedno malo selo Kisač su došli četiri velike kineske delegacije. Prva je bila sa univerziteta pekinških, sa uh, glavnim političkim komesarom svih univerziteta u Pekingu, Čekvoćinom, koja je imala prvi, prva uh, da se upozna sa mojim stvaralaštom i sa kulturnim centrom što sve radimo. Onda je bila druga posjeta je bila uh, posjeta profesora sa pekinških univerziteta, sa dva, sa dva univerziteta. Oni su također gledali i vidjeli, čak, čak sam ih i oblačio i u narodne nošnje i jako su bili zainteresovani i za ove haljine i tako, tako je nastala to oni naše druženje. Oni su prvo vidjeli zapravo vaše fotografije, mi ovdje govorimo o modnim da, fotografijama. Da, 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 oni su vidjeli da, da, te fotografije, stupnost, da, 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 da vidjeli su fotografije, a neko misli da su to uljena platna i tako deluju kad se ištampa, a uh, onda je došla i treća delegacija uh, sa foruma foruma koji je bio u Beogradu gdje sam bio uh, gost, foruma uh, kulturna saradnja Srbije i Kine. I na kraju onda je došao najveći politički komesar. U Novom Sadu je bila izložba gdje su bili izložbe, izloženi radovi kineskih umetnika, uh, srpskih umetnika i ja sam bio između sa svojim ovim fotografijama i taj, taj kom, politički komesar in, in Li je bio jako oduševljen rekao je da je fascinantno i tako sam ja dospeo da budem jedini predstavnik ove godine Srbije na tom, tom samitu jako velika dobrodošlica. Sam ide trajao šest dana. Znači, vidjet ćemo sada i slike mm. kolega ako može da pusti da vidi kako je to bilo. Znači, na jednom velikom nivou. Uh, to tako je dru... govorili na kraju, tako na završnici. Da, da, i na završnici okay. sam govorio. Znači, to je bilo, uh, to je bilo tako urađeno da uh, Prvo je dobrodošlica, znači onda imamo pet dana druženja i na kraju je taj šesti dan završnica samita. Uh, mene je bilo velika čast da kako kažem, tako velika Kina je prepoznala to i oni su bili jako oduševljeni. Znači, ne samo da smo pričali o kulturnoj saradnji Srbije i Kine, nego i o infrastrukturnoj saradnji Kine i Srbije i kako su dobri odnosi i sve što se dešavalo. I uh, na, tom, na kraju sam dobio čast da otvorim taj završni, završni, završnicu samita uh, jer sam imao kao najbolji po njima govor iz svih 39 zemalja i to me jako raduje jer sam tamo spomenuo sve što sam se zadivio sa Pekingom, što sam vidio kako je to bilo lepo sve urađeno. Plus, kako vidim ja u sadašnjosti Kinu i kako vidim Srbiju na tom puta svile. Znači, to, to je bilo nešto neverovatno. To hoću da kažem, to je druga kao drugi stepen najveće najvećeg gostoprinstva u kini prva je ta politička znači gdje političari su gosti tih visokih predstavnika ovo je bila on, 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 ovo je odmah iza jedan veliki nivo znači bili smo smješteni u pedvedica hotelu svako od nas od 39 devet ličnog asistenta koji prevodi znači koji je uz vas 12 sati ako treba i onda su nas vodili da vidimo, znači, posle otvaranja išli smo, imali smo veliki program da vidimo najveću biblioteku u Pekingu, znači, to je nešto neverovatno. ko četiri Spensa u Novom Sadu, znači, takva biblioteka, velika, gdje su sve knjige. Onda su nas vodili da vidimo uh, najveći taj njihov operni centar. To je isto nešto megalomansko, znači, mogu da naprave uh, koncerte, opere, znači, bilo kakvo za predavanje, znači, sve se to menja i svetla i cela ta. I tamo je bilo uh, jedna prelepa fotografija kao pekinška opera i tamo sam se slikao, oni su to stavili, to, to im se jako svidjelo da sam dodirnuo i kažu to su isto kao tvoje ove narodne nošnje. Uh, onda smo bili na kineskom zidu, na, u zabranjenom gradu. Uh, s jedne strane Kina je perfektno, m, kulturno nasledje se čuva, znači pogledaš levo, vidiš kulturno nasledje, vidiš desno, vidiš robote koje uh, koje uh, koje jur, jurcaju uh, pekingu, znači kamioni koji su roboti koji prenose bešofera, be koji prenose uh, robu Ali sa jednog mjesta. Ali mislim da se robot izbog te dehumanizacije, kako, kako to ljudi komentarišu u kada kada je reč da. o, o da, robotizaciji, da to nije nešto što, što je dobro, bez obzira što to, to će da odmeni čoveka naravno i ne ali onda tako gubimo ljude. <laughs> ja sam ih pitao, ja sam ih pitao. E to me e to, e, oni na tu tijemu, a, samo da kažem Jer smo mi svi malo od toga. da, Kina, Kina je, da, da, da kažemo ljudima, jako gostoprimljivi, jako topli, jako profesionalci i rade po 16 sati dnevno, 17-18, znači nešto neverovatno. Ko roboti već. Mislim, njih ima dovoljno, njih roboti nisu. Ne, ne, oni su oni su ko roboti i i sam shvatio zašto Kina je toliko godina ispred svih sviju. Jedna je masovo, druga je tehnologija, a druga je predanost naroda da voli svoju, svoju naciju, Dobro. znači oni jako vole, jako su ponosni, što su kinezi, država se tako ponaša, znači oni iz svih provincija moraju da dođu u glavni grad da vide što je glavni grad i kad im se da neka uloga, oni se žrtvuju za tu ulogu. Znači to i to i još ta najvažnija stvar, da moraju da budu mirni ko buda i nasmijani, a to uče već hiljadama, hiljadama godina. Znači, nema tamo da ih neko izvede iz takta. Sve, sve, je, sve je problem, problem se rešava, sve se može rešiti. Nema sada... To nevjerovatno nevjerovatno. Da, nevjerovatno. I, I to je to što drži kinu iznad sviju. Znači, ta, ta smirenost, ta predanost poslu, ta predanost državi... Uh, i zato idu naprijed. A to što govorite, evo, moja žena je prva rekla, ja bi takvog robota, jer vodili su nas da vidimo robota. Robo, Eto, robot, neki su odušeni, ne, ne, robot koji kuva, robot koji basira, robot koji basira. Znači, robot koji brine u, o čoveku koji je bolesan. Znači, uh, njima se svidjelo, ja sam tamo rekao da, da oni, da već u budućnosti u medicini najviše, znači, i u... u, i u kako da kažem, u porodicama će robot, znači imali su robota koji, na primjer, uči sve dete. Znači od prvog do osmog razreda on uči sve i testira dete, znači. Znači nešto neverovatno, robot koji je kao igračka, ne ove koji pevaju i plešu, to da, ali robot koji uči i da piše dete kineske znakove, da peva sve pesme, da ga nauči znači, matematiku, znači sve. Znamo li gdje je tu toplina ljudska? Tu, pa, ljudska toplina, dobro, lepa dobro rečer, ali, da, to je da, ali znate, kad imate toliko, m, tako veliku naciju, onda se, ti no, roboti... Ali novi svjetski ih ide prosto u tom smjeru. Da, da, ali, oni, ali, oni, ali vidite, ali oni to ne odbacuju. Ali... Znači, na drugoj strani ovdje je zabranjeni grad, ovdje je robot, razumete? Znači, tu uvek je... Uvek je taj nacionalni ponos, ta kultura i tradicija kod njih. Znači to, a onda taj moj, taj moj govor je najviše i ovo. E, rekao sam jednu stvar koju su oni onda objavili na oficijalnoj stranici grada Pekinga, da svi putevi su vodili u Rima, sad svi, svi u, u trećem peki. milenijumu svi putevi vode u Peking i to im se jako svidalo. Znači... E, pa dobro, njima jeste cilj da taj put svile dođe u svakom malo mesto, tako, a tako je, u Srbiji. Sad da, tako, da tako. kažemo koliko je bitna ta saradnja Srbije i Kine jeste, na polju kulture, a i svakako je velika čast da ste vi baš jedini predstavili Srbiju. Znači, o, o, meni je bila čast da... Čak ste dospali u dnevniku. Da, to da, znači. da, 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 i dva, dva, dva puta da. u njihov dnevnik i puno članaka je pisano, znači pravljeno videa koje su publicirani raznim uh, pekinškim... Znači jedan pravi sajt. proboj na kinesko tržište. Da, pa ne, još je mali, ali šalili smo se i boja supruga Bata Živenoj mm -hmm. onda Pavel Surovi, ali moraju prvo da vidjel... Posle Valtera i Pavel. <laughs> posle, posle Valtera da Pavel, ali mo mo ove moje fotografije mogu da osvoje kinu. Jer zašto im se to svidjelo, to moram da kažem. Da. Ovdje su, ovo su srpske ratnice. Mm -hmm. o, stare stare uh, naše narodne srpske nošnje sa sa, sa iz Republike Srpske, mm -hmm. Federacije Bosne i Hercegovine sa Kosova i Metohije i, i Srbije, znači to ih je oduševilo da te žene drže mačeve i su ratnice. Oni imaju te svoje, te pohranjene ratnike kin, kineske i te dinastije i oni su se time oduševili, ali za mene je bilo jedna još... Vidao sam sve, znači nešto nevjerojatno, grad 200 km puta 100 km, nešto neviđeno ne u srce sleće avion u srce grada, pa onda imate pet tih distrikta, jedan moderni distrikt gdje su sve kompanije svetske, onda imate stabeni, onda imate novo, novo Greenfield gdje su bile gradnje, znači to, to se putuje, da. da investicije gdje se putuje, to se putuje po dva, tri sata da dođete do lokaliteta ili na kineski zin, tri, četiri sata da izađemo iz, iz, Pe, iz Pekinga i da dođemo na tu prvu lokaciju. Uh, I to je nešto što je neshvatilo za nas i, i kako to tamo sve... Ja za pet dana, šest, sedam dana nisam vidio nijedan sudar, a voze, mm. voze znači to Interesalo. je bilo, i pitao sam i ovog asistenta, ili ima sudar, ja se vidio, kažem nisam, onda nema, znači da. <laughs> da, ono nisi... Ali to još nisam rekao desilo. da imaju odgovore ne. na sve za te robote, znači ja sam baš pitao što sada, oni kažu ovako, ako neće biti ovi poslovi, mi ćemo izmisliti nove poslove, znači Dobre. to je, imaju, jako su dobro sve pripremljeni da imaju na sve odgovor, znači, tu Dobro. Znači, tako, I, uh, ali ovo je zanimljivo da je ideja predsjednika kineskog Xi Jinpinga da put svile dođe u Srbiju. U svakom mjestu moram da, da, se vratim na tu da, priču. Da, da, Evo sa samo malo da kažem o tome šta je njihova ideja u budućnosti. Evo sad imamo i odlične pruge, Novi Sad, Beograd, Subotica, tako, tako, povezani smo tako da... I treba da, šta, eh, da. E, njihovo, da. njihov, cilj je da ima benefita za svakoga. Znači, e, kako to u praksi bi izgledalo? Pa tako izgledalo da sad kisačani ili pazovčani Dobro. sednu na vozi i odu za sat, za sat u, u, Suboticu i to je jedan benefita benefit koji je Kina donijela uh, i u mala mesta i u velika mesta. Znači, onda, uh, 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 pored te infrastrukture, pratit će se razvoj i privredni i fabrike i tako dalje. Vidite da i fabrike, znači oni to gledaju kroz ekonomsko, a onda gledaju benefite, benefite uh, građana koji koriste te usluge, a onda gledaju ovaj kulturni aspekt koji sam rekao, koji im je jako zanimljiv i kinezi su jako marljivi jer sve uče. Znači što ne znaju, odmah hoće da vide kako sam ja to radio. Da, da im ja sujete. Da, da, ne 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 ne, da ne, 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 oni, da, da. E, i meni je bilo zanimljivo da su me toliko slušali i da ja njima sam mogao nešto da prenesem mojim pitanjima, mojom filozofijom, njima da se oni zamišljaju, da oni počnu da razmišljaju, njihov svet njihov svet. Ali kad vi njima e, počnete drugačije da se zamišljaju, e, to, je, to je već kada se počnu slušati, da mh, vide nešto da i, i, iz kisača možete im neku pamet preneti i naučiti ih nešto. Kako da nam se razmene iskustva. Ja sam lično oduševljena o vašim fotografijama, ali evo, kao što sam rekla na početku, bilo je nekih različitih mišljenja u komentarima. Dosta ste komentara na mrežama ovi, de, ovako de, izazvali pa. sa, sa ovim fotografijama. Od oduševljenosti i euforije do priče kako bi trebalo da se vi konsultujete de. sa nekim ljudima de, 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 de. koji malo e, bolje poznaju... kad sam radio, poznaju... to hoću da kažem, kad sam radio... Ovaj... Da, no, narodne nošnje i etnologija. U stvari, ja znam koliko ste godinu dana ste išli i tražili po selima narodne Tako. nošnje autentične tako. i sad ako je nešto pridodato, to je da, oni ne shvataju, da, da sloboda. Da. Tako, da. ne umetnička sloboda. Ja sam se htio držati svega da noć ne bude originalno stoprocentno, ali interpretacija, ja sam pravio uh, istorijske interpretacije um, anđele, mitska bića, kraljice, grofice i tako dalje. I to je bilo moj, da nošnja koja me inspiriša u pet sekundi na, na nešto što je prohranjeno u meni duhovno, da ja to odprezentujem iz mog pogleda, zato i tolika euforija. Kad bi slikao obično kao hiljadu fotografa neku narodnu nošnu devojku koja se smeje, ne, ne, bi, ne bi to imalo efekta da to vidi Kina, da to vidi ne samo Kina, Rusija. Velika u Rusiji sam dva puta pobedio za najboljeg modnog fotografa. U Parizu dva puta najbolje, treće mesto i prvo mesto. znači to je uh, festivalu rusija Da, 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 nevar... tako. tako. Ne, ne bi, ne bi Oni su sveske... rekli da su fotografije za Vogue, je Da, tako. tako, tako I čak su uporedili sa Karavadjom igru da, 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 To je da, stvarno velika čast. Da, da, to je velika. I to se tako... I za, zašto? To sad, sad ste malo i otkrili moju tajnost. Znači, kad pravim fotografije, ne pravim prvoplanski, nego imam uh, tri linije, tri, tri, kako bi sam rekao, dimenzije. I svetla, a ili priče. I zato, zato onda to izgleda kao kad šetate Luvrom i vidite neku veliku, tok, tako i ove, tako, tako i foto. Vrlo, da, da. da, jako slojevito. I ljudi koji ne shvataju alegoriju, moraju dublje da gledaju i onda će, onda će nismo htjeli da stavljamo natpise, nego svako nek vidi prvo svoje i tu najviše, najviše, evo sad sam rekao pre, kad smo pričali da Republika Srpska rekla uh -huh. komentari da tako dostojno i na takvom uh -huh. nivou niko nije još prezentirao te dinarske, nošnje iz Republike Srpske kao ja. Znači i stav žena. Da, Napravo, stav žena. sa dinare. To, to je taj pogled, taj odlučan. Da. Ja ih vidim kao hladne ratnice. Da. Uh, to oprezne. Je tako, tako, oprezne. Da, i... da, i da ste vi tako vidjeli da ste ih htjeli to da pokažete. Da, to su kre. moji svi pogledi. Znači, ali... to nisu naučeni znači, modeli. Znači, njih imate plave oči hladne. Da, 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 da. I, da ali to su moji pogledi koji sam ja htio da dobijem. To nisu model. Mo... Dobro. Pod, pod... I ti pogledi su interesantni bili kini. Ta i u Kini da. i u Parizu, znači svi koji ušli i u parizu. U parizu su me jako oduševili i borao sam se da malo da se i na u duši, znači oni vide misle da sam ja tu da sam ja kreirao te sve kostime da bi ona bila templarka. Da, a oni ne shvataju da su to originalne. Da da da, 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 da. Evo da, oni misle da je, da, je ovo Louis XIV. Znači, mm -hmm. oni u tome misle da sam ja to sve sašio da bi dobio to što hoću da publika vidi. Mm -hmm. I u Parizu odmah publika vidi da je to Arhanje Mihael, da je ovo kra, da je Da, da vodi računaju detaljima da. Kini je posebno bila interesantna ova sa Da, to, to u, su izabili. Uh, no, ne znaju možda da je Arhanjel Mihael ali ratnica žena žen, ska iz uh, Janja znači uh, koja arhanđel Mihael kao žena prikazana to, to su izabrali to su čak stavili i i na korice. Da, da. da se vidi, ali ćemo da. I, na... i na... korice, i na korice su to stavili uh, kad je bila izložba. Oni izgledaju kao da će svakog momenta da iskoče. Da... i tako Ako ih noću najdete, se možete da se ih uplašite. <laughs> Preposledam da su kinezima bile zanimljive baš zato što su naše žene gorštočki tipovi. Dakle, nisu one neke sitne žene. Da, da su da. ono više liče na amazonke nego... <laughs> vole, vole, ka, slično je prekrivene, prekrivena lica. Kao su, kineske Da, žene. da, da. To su kao njihovi, njihovi... njihovi to je inspiracija iz Kine daleka, Sad sam shvatio da sve od te stare civilizacije sve ide u Europu i svila i sve te i slovačka ono što mi zovemo cakraši što se prebacuje. To je sve u Kini bilo hiljadama, hiljadama godina unazad. Znači tako su i te krojeve i to ih, to ih fascinira ta što vi kažete odlučnost, mačevi u rukama, spremnost spremnost da spremnost da odmah Koliko deluju. Su žive, kao da će da. svakog momenta da, da uđu u borbu. Ovo, e, ja, ovo nije pogled zapravo prezira, ovo je pogled da. opreza, ja bih Tako. rekla. I opreza i moći i, i dostojnosti i i sve i, i, submisivnost, imamo i submisivni, imamo i duhovne poglede, a to oni odmah vide, to mi se sviđa. Znači odmah ne moraju da vide ni šta je nošnja, odmah vide prvo pogled, onda vide lepotu devojke, onda gledaju nošnju i onda se zamišljaju aha, a šta je autor hteo da kaže i onda dolazimo do oživljavanja tih devojaka. Znači. Tu ih od Marije Magdalene do Trnove Ružice. Tako, tako. Svijet. Marija Magdalena je imala veliki uspeh. Znači, to je uh -huh. ta fotografija u Parizu od 12.000 fotografa bila treće mjesto osvojila. Znači, to je veliki moj ponos da sam uspeo tako Mariju Magdalenu. I, i taj potre, portret koji je, koji je, kako da kažem, za večnost uradljen tako, znači to, to sam jako zadovoljan kako je ispalo. A kako ste uspjeli ovako uh, očuvane nošnje da pronađete? Ovo je, tam, osim ako nije naravno fotografijom to nešto... Ne, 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 ovoj, ne, ne, to sve misle da je manip... pa, ne, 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 pa to sam tjela da pitam, ne, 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 ne. ne mogu da verujem Sad da su je bio jedan stanje. dobar rec, snimatelj, kaže, on snima filmovi tako... Jesi ti to obradio? Ne, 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 ne. Nisam, ne, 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 ne nisu, nisu, Kako ste uspjeli da nađete? Svetlo, zavijem. ja nošnje sam tražio. E, te koje nisam mogao da nađen, sam zajmio od kolekcionara, a ove sam tražio po tavanima. Onda je to Ana Čusova sređivala iz Bačkog Petrovca, moja asistentkinja, 84 godine ima još se drži, još radimo zajedno već treći <mim> projekt. Evo sad smo odradili Miru Brtkovu. To je aktualnost koja je bila za septembra. Nazlimo da, se da, u se septembra se pričalo o toj izložbi dosta. Svet Surovog, je tako? Svet Mire Surovog, Pavel Surovog. Da, to su oni izmislili tako. Prvo je bio kao magični svet fotografa pa Surovog i njegovo vidjenje Halina Mire Brtko. Može surovi bila... svet. Da da, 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 surovi svet Pavela Surovog i Mire Brtke. Znači, to je jako prele projekat i tu sam posvetio godinu dani, dana Miro brtko I Miro Brtkova mi dolazi... ljudi koji ne znaju Najvećoj slovačkoj umetnici, ja se tako šalim. Mira Brtkova, Miroslava Benka i Pavel da. Surovi kao najveći slovački umetnici. To se tako šalimo uvek kad sam ovdje u Pazovi i ta, tako i jeste sada, je, tako i izgleda. Uh, kad sam radio na ovom projektu ove slike koje su fenomenalne uspjele u svetu. E tad sam došao u dodir sa stvaralaštvom Mire Brtkove, nisam je prepoznavao. I tako počinje ta priča, znači ja to tako uzimam da Bog mi je poslao sve te njene haline i sve to, jer je video šta radim na ovom velikom projektu da bi nju tako mogao osvetliti, doslovno fotografski osvetliti te njene haline i te devojke i ispričati jednu veliku odu o velikoj stvaratelki i tu uh, od malog demoa koji smo napravili za dan grada do velike ove uh, otvaranja na kaleidoskopu Sve curog Mira gdje za, za dva dana 15.000 posjetilaca je vidjelo ovu izložbu. Uh, ponavljali smo svakodnevno tri puta reviju. I tu moram da kažem da iz, ljudi iz fondacije Mire Brt koje su rekli da je ovo čak su neki komentari bili da ovo, da ovo je trebalo da bude u Rimu, da bi publika taj još, jer ovo je bilo živo, sve, ne, ne samo... A to je stvari perf, performansa. To su koje nose haljine njene. njene. haljine i koje su ispričane isto o alegorijama. Čeva multimedijalni projekat. Da, da. multimedijalni projekat gdje smo imali pet disciplina, a to najvažnije je bilo uh, kako mirine haljine percipirati uh, u sadašnjem vremenu i da dodam, ja sam imao veliku tremu, znači Mira Brtkova je, mm -hmm. znao sam da sam napravio svetski ovaj uh, tron i tu slavu kako se prezvalo, slava tron, ali uh, da šta da, je da ja, ja dodam Miri i je da to bude još još moj, moj pečat toga svega i uh, sve što sam imao u glavi, što sam imao u predmete, onda sam izmislio, prva linija je bila vile sa vilama, znači imamo puno znači, vile, a to su se svidjeli vile i kinezima i, mm -hmm. i našim poljoprivrednicima i svima. Znači se svi... Da, igra reći, vile. I onda čak imamo i te gejše, i kineske devojke i tako dalje. Znači ona je bila ispirisana, profesor je bio Ubo, pa puno vidim utjecaja tog istočnog uh -huh. i tibetskog utjecaja na njena dela i to sam onda interpretirao. Sad se to opet njima sviđa jako, kao nova moda. Nova to je zanimljivo antipod ovim devojkama koje su zapravo slave jednu devičansku lepotu, tako, tako, jednu tako. nevinu lepotu i ovdje imamo uh, do dogeše, a imamo naravno i lik Marije Magdalene. Da, da, sve negde, imamo, sve imamo. Da. Po meni jeste najveći Imamo i Rajskojevu, Rajs ali nije ovdje, <laughs> i Rajskojeva je bila znači. To sam našao, da vam kažem, u Petrovcu u najbogatijoj kući na tavan u Stari Korzijad iz 1890. godine koji se stavljao da stegne telo pa onda narodna nošnja Dobro. i to smo onda iskoristili za rajsku, za rajsku evu. Znači to je bio, uh, nije nošnja ali pri, mora pričati da počne rajskom evom pa onda do sve, do, do istorije, do sadašnjice. Pa ovdje osim kruna, nekim devojkama su i je tako, na glavi, umjesto krune. E Sada, zašto neki imaju krune, zašto neki imaju čilime? Da, da, čilime, znači, to su čilima, na čilimu je kruna koja dotvara, koja nema krunu. To sam Aha. tako, to sam hteo tako da napravim da se ljudi zamišljaju zašto ove, jer te koji imaju krunu, oni su udajne, udajne nošnje, Dobro. a ove koji nisu imali krune kako da ih krunišem, da dobijem treću dimenziju, da ima krunu. I onda sam na pronašao sve te šare, okrugle, krugove, kocke ili nešto. I onda sam ih ukompionovao kao na ovom arkanđelu, to je tepih koji ima kao cved, ali to izgleda kao da ima oreol. I tako sam se trudio da one budu i koje nemaju, da imaju u trećoj dimenziji, trećoj dimenziji krunu. I to je takvo poigravanje kruna korona, znači sve oglavlja jer ja sam počeo tada da... I sad smo došli do toga kada je Novi Sad bio predstavnica kulture, tada je zvetnu pažnju izazvala vaša da, izušla, da, da, da. slava. Tako je, tako je. U najviše kad sam imao neprijatelja u životu, tad sam pravio ovaj tron, to moram da kažem. <laughs> uh, tako zbog počinje. Uh, tako počinje i to je, bio, uh, to je bila takva moja psihologijena. Dobro. I, i psihohigijena i, kako bi sam rekao, smirivanje. I tu je bilo puno, puno, puno ovih, uh, po, kako se kažu, uh, balvana bačenih, bačenih iz, uh, ne samo na ovom umetničkom putu, nego i na političkom, ali uh, onda sam stao tako bio, to izašlo Uh, izašlo na, dva, na, bo, na slovački um, Božić je izašao intervju 25. decembra. Da, da, i onda su svi počeli da gledaju, Oni su mislili da se ja znam da radim ceo Balkan nošnje. Oni su mislili da surovi priča samo tako. I onda kad su uvidjeli svi, znači tu je bilo puno, ali rekao sam jednu stvar. Uh, niko ne može da toliko duhovnosti ovim fotografijama da zaustavi i onda je to puknulo i pobedilo sve neprijatelje. Evo, Ove fotografije pobedili su sve koji su, i nema to zaustavne to vidite, mm -hmm. Rusija, Kina, to se sa, sa samo, kako da kažem, Francuska... To mi, to mi je apsolutno jasno, ali mene zanima da li će biti nekih izložbi specijalnih po ostalim gradovima u Srbiji, to bi bilo odlično. Da, da imao sam ja već u Svilajncu, u Šapcu, znači u Novom Sadu... tamo u, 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 u zapadne Srbije, Pa moraju da zovu, zašto da ne, niže trebao, niže imao interes, ali došli su izbori, tamo tamam su izbori bili ponovljeni, znači u Somboru je bila izložba, tri puta je bila u Beogradu izložba, u Ruskom domu, na ovoj, kako se kaže, Beograd na vodi, znači tamo je oko milion, milion, milion ljudi vidjelo najbolje je bilo kad sam putao u Pariz, uđem u policiju da mi overe šta nosim od opreme, a ona gleda surovi, jeste vi oni što ima tamo na Kalengodanu i na ovoj Beograd na vodi? Ja kažem, pa ja sam tamo. Bila sam na vaši, Znači, puno, pa to puno je ljudi... sred da. da, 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 puno ljudi su gledali i to je... To je I šta, šta je najveća stvar? Jedan, jedan pametan čovjek je rekao, ili političar je, da surovi kulturom na jedan, na jedan prelep način osvoja srce naroda. Znači, to, to, to je, kako bi sam rekao, da vi ne morate e, političkim parolama ili nečim, nego mm -hmm. vašim radom mm -hmm. da osvojite srca i te strane i te Dobro, strane. to je jedini ispravan put, ja bih rekla. Pa, pa valjda tako. Sve i, drugo je i, i, nekako pogrešno sva da, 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 da. I, tu, tu, je, tu, je, tu, je, jako važno, a još ali jedna važna stvar. Ali ste mogu i političkih i, I, da, da, i, i politički, To je ipak poligon za da, obračun sa vama. Da, da, da. <laughs> Neću vam to a, Da, ali uh, na jedan lep način, to je rekla Vjera Mojvić u Beogradu, da na jedan lep način sam ambasador Srbije svugde u svetu. Znači ove srpske narodne nošnje. Znači, uh, ja sam najviše posvetio slovačkim narodnim nošnjama m, svoj, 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 svoje vreme i svoje svoju ljubav, a tu su onda došle srpske, koje su arhaične, koje su me toliko inspirisale uh, na različite koje načine. Posebne, da. Da, koje su posebne. Koje su koje imaju uticaj. to hoću da kažem. Ja volim kad se svađaju na um, Instagramu i Facebooku. Čija je to nošnja? Ovi kažu to je naša iz Republike Srpske. Ovi kažu ne, to je naša Turska. Drugi kažu ne, to je naša Armenska. Drugi kažu ne, iz Rusije kažu to su naši... To su naši... Sve ste Da, se e, se izbonili, da, da, da sam. <laughs> i, I to je najveća. I i, A šta je poenta? Poenta je da ti simboli stvarno su išli sa tih strana i svaki narod vidi nešto svoje u toj, u toj nošnji. Znači, to je sve pomešano i to je bila... I taj projekat je bio edukativan, inspirativan, malo provokativan i da ljudi počnu da razmišljaju gdje su koreni, čije je čije, sve je naše i sve, sve se to lepo ulilo. U, ulilo u ovaj projekat i to je bila takva poruka. Ja mislim da je sad vreme je i da Amerika vidi ovu Bili su iz Amerike, su, bili su... Bili s... sad kad je Trump pobezio, da, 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 <laughs> to... kad Trump, da, da, da. Ne, vole ja, Moja velika želja je da ovo ide na Expo 2027, znači da, da ovim se Srbija prezentuje, jer ovo je za tri da, mjeseca pripjem, dobilo, da... Da, za tri mjeseca sto, sto nagrada. Ono su, će biti posao... na Expo. Ne, to ti... je moja želja, to ovako, ovako da, da, da. Ovi, koji, ovi koji odlučuju Imate da čuju. Da, čuju, ali iz Amerike su bili kod mene dva puta Puta. i dogova, dogovarali smo, ali jako, jako je skupo i printanje i sve, ali vidjet ćemo, možda će, bili su da pregovaraju kako šta, možda se obistini sad kad je Trump pobedio. Sad, sad smo bliske sa Trumpom. Pa ja... zato kažem, evo sad tu je i Rusija, tu je Trump. Pa i ovaj Slovenija, pa bez. napravo će biti slo, slovenačke nošnje, ali <laughs> oni ti... imaju više te nemačke, da, nemačke sad kad je Melanija supruga, da nešto inspirativno i Slovenije, to bi onda... Pa da, da. tačno, on je rekao da on voli ovaj Zapadni Balkan zato što mu je žena. Da, da, da. je to više puta rekao. Um, šta se priprema u Kulturnom centru Kisač, moram to za kraj da pitam. I naravno, kakvi da. su planovi dalje sa izložbom? Sad se malo smirujete u Srbiji, tako? Da, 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 Posle ponovo negdje. Da, zbite. i bit će, bit će u, Pekin, u Pekingu i još nekim mm. provincijama. Oni planiraju za sljedeću godinu. Znači, mm. bit će jedno tri izložbe u Kini. Sad, sad malo odmor do... Da, sad, sad nema odmora do kraja godine, dok se da završi godina. Radimo Dobro. papirologiju svaki dan i sve što treba da se završi mora da se odradi. Imaćemo još festival narodne nošnje. Sad će biti posvećen skroz Miri Brtkovoj, znači ceo festival. Dobro, to govorimo o kulturnom centru. U kulturnom centru u Kisaču. Znači ovo je bilo za Srbiju što smo radili. Sada ćemo to uh, da vide i naši ljudi. To mi, to mi je veliki cilj. Imaćemo dve dve onako velike završnice, sve što smo uradili u godini, to pred kraj godine, a ovi projekti nastavljaju dalje, znači meni je cilj, imam toliko materijala koji sam kupio, koji sam sačuvao, znači treći projekat koji imam neke već demo napravljene koje se jako sviđa, znači ne mogu reći ime, ali isto je sa, isto je sa Narodnim nošnjama u nekoj drugoj nameni i onda imamo četvrti projekat, to je moja vizija kako ja vidim, to će biti malo i kreacija i moje i mene i malo da i modni kreator postanem na kraju. Ali ne ovako, ne, kako bi sam rekao, ne, ne, ne komercijalno, nego uh, moje vidjenje kako ove narodne nošnje mogu u današnjosti da se, uh, da se utkaju u moderni, modernu modnu industriju. Znači to... to... Zašto da ne? Svima nam je dosta ovo neko, rekla bih, lepše vreme kada su se ove došle. Pa, tako, pa, trudim se da lepotom i ovim, ovim pričama koje su zanimljive, da što više u ovo vrijeme, kako se kaže, širimo, širimo lepotu. I to kako je rekao Dostojevski da će da spasiti tako, tako Pa vidjet ćemo, vidjet ćemo. <laughs> vidjet ćemo da. Evo da. Trump će spasiti sve sad da kaže, da sve rešava u sekundi, <laughs> Hajde da, da se našalimo malo. Hajde da vidimo. Hvala puno što ste bili moj gost. Želim puno uspeha u daljem radu i naravno vidjet ćemo se uskoro, nadam se, sa nekim novim temama naravno. i čekamo Expo 2027 gdje se nadam naravno. da ćete se predstaviti. Hvala Hvala vam, <laughs> Hvala vam. <laughs> Poštovni gledalici, hvala da pazite vrijedno pa večer.